To znači da će TV Istra i u drugom krugu predizborne aktivnosti do 1. lipnja pratiti po posebnim pravilima. Kandidati za župana u vijestima će imati pravo na izvješća s dva, a kandidati za gradonačelnike jednog predizbornog skupa ili konferencije za novinare. Kandidati sami biraju skupove s kojih žele priloge. O tome nas moraju izvijestiti najmanje tri dana unaprijed s obaveznom napomenom o korištenju bonusa. U ostalim emisijama tijekom predizborne kampanje neće gostovati i kandidati koji sudjeluju u drugom krugu izbora osim plaćenim predizbornim emisijama. Pravila o praćenju predizbornih aktivnosti objavljena su na Facebook stranici TV Istre.